su Martina Jarmanović, učenica sam 3. razreda Franjevačke klasične gimnazije. Tema našeg filma je razvoj tog nekog obrazovnog sistema i mi smo u našem filmu željeli govoriti o tome kako je bilo prije, kako je danas i potaknuti na razmišljanje o budućnosti i onome što bi trebalo promijeniti, ali također i da se prepoznaju stvari koje su pozitivne. Bilo mi je jako zanimljivo na tim radionicama, dosta smo toga i naučili i drago mi je što sam imala priliku danas doći sudjelovati na ovom festivalu. Nadam se uz te neke nagrade i sve te neke bitne, ali sporedne stvari da ću steći novih prijatelja i da će biti zanimljivo.